Ok, dobar dan. Danas sa nama član benda Pix Parlament. Zdravo, došli smo nešto da ispečemo, pa nešto da pojedemo, inače juče dobar koncert. Jebem vam tehno party, da vam jebem! Šta ovo u kampu, sluša se tehno muzikom, mi smo došli na punk rock holiday. Ko je vama kurac? Ok, zhodba, band stories. Tle imamo band stories. Razumiješ? Band stories, znači ovako, dođemo mi u Suboticu. Izlazim ja iz kombija, prva stvar, a baš sam napravio original orkezu. I dođu dva ono, znaš ono prvo ono zajebani, znaš ono lanac, ono sve ono i prvo ono zajebani turbo folk mafija. Dolazim ja vana ono, otkud ti tamo takva frizura momčine, jel imaš ti koje roditelje? Ja ovako napravim se glupo, ono, oprostite gospod, jes ne razumem. Išao sam samo direkt do njih, momci samo pičite unutra u klupu, dobit ćemo po pičke stvarno. Čekaj, moram ja peć dalje. I Pole? Ste imali koncert ili niste imali koncerta? To je bilo u nekom klubu u Subotici. U Clash klubu kod Dragana Sudarevića imali smo 9 eura platenih za ceo koncert, znači dobili smo ovoliko para, ali sve zajedno je bilo 9 eura. Fali. Dođi bubnar do mene, evo imam para. Koliko para, toliko para. Tina, meni u eure. Meni u eure 9 eura. Ne može. Koliko? 9 eura. Koliko ljudi je bilo? 6. 6 na odru i 6 pod odrom. I tako da organizator je sljedeći dan napravio još jedan koncert za nas i odigrali smo prvi put akustično, tako koji danas. Danas će biti drugi put, svaka čast. A prvi put u Sloveniji, ne? Prvi put u Sloveniji, da. Vidite to. Vidi čovjeka na pičku maternu, reći. Da, jebi ga. To je sve. Hvala svima. Dođite na roštilje, Ima sve, ima suđukice. Svinski parlament na roštilju. So it was about a few months ago we were touring and I had to travel from Thessaloniki to Athens to get a van. It was like 500 kilometers and I was sleepless. I went in Athens, straight back in Thessaloniki, and with the guys, you know, we were trying to fit everything in the car, like Tetris. We couldn't fit anything. So we try, everything was okay, and we said, let's go, let's do this, man, let's get to the fucking roads. And I'm like, fuck, where are the keys? Where are the fucking keys? And everyone was like searching, and no one was finding the keys. And I'm like, God, get everything out. We got everything out. No keys to be found. And then I was like, fuck, I think I threw, you know, something in the garbage. I went to the garbage all in, you know, the big cans, not the small one. I'm in the garbage, searching. I'm like, I think I threw it. And I'm like, fuck, I'm in the wrong garbage. I threw it over there. So I went to the other garbage, and I found it, you know, really down with all the trash. And that's how we started the tour. That's my story. Сещам се за една история 2015-та, може би, на едно турне. Беше кратко, около седмица, и пътувахме с нашия приятел Иван, който е градска личност от нощните барове, бар Петък. Той пътуваше с нас и ни беше шофьор тогава. След концертите оставахме в домовете на промоутерите. По принцип в буса винаги оставаше някой да пази техниката. Обаче, тъй като се оказа, че Иван е алергичен от котки, му се налагаше да спи всяка вечер в буса, защото се оказваше, че в домовете на всичките промоутери има котка. И това беше много смешен момент. Накрая той си татуира една котка, на която мисля, че пише Апчих или нещо такова. 2009. godina, snimanje albuma u Senti, sve završili, vraćamo se kući na Beograd. Fiesta, Ford Fiesta, mali, kutija šibica, nas 5. Sve sa opremom, sve sa svim sranjima koje može da bude.
krećemo, izlazimo iz Sente, ne znam koje sad mesto bilo, nije ni bitno, samo bilo bitno da smo mi u krivini pretekli nekog lika, išli brže i samo iza krivine panduracije. Stanite vamo, mi bez prebijene pare jer sve smo popili, pojeli, tamo mesec i po dana smo bili. Pandur kao dobar dan, ako možeš samo kazna zbog toga i toga će biti za ovo i ono, stvarno nije u redu bilo. I mi sad razmišljamo kako da se vadimo iz situacije, rekli maksimalno iskreno. Kao prijatelju, nemoj molim te, situacija je takva i takva, siroma metalci, i on kao šta? A napred na, kako se zove, dashboardu što bi rekli, klavijatura. I on kao šta ste vi bre? Rekao pa metalci. Čekaj bre, kakvi metalci, kao koji fazon? Pa znaš kako, sad to neki, to je metalcore, melodeath. Čekaj, Carnifex, Parkway Drive. I kao, da? I samo lik ovako spustio svesku i kao, aj Vasić, aj beži. Toliko. Mislim da je bila 2002. ja bih rekao, ali evo ispravljam me da je možda čak bilo i ranije, možda je bilo čak i 2000. godine. To je bila prva takva turneja koju smo odradili sa jednim bosanskim bendom koji se zvao Revolt, sa srpskim bendom koji se zove i dan danas Six Pack i mi. I to je bila jedna zajednička turneja koju smo trebali odraditi u Srbiji, Hrvatskoj i Bosni kao neka pomirljiva stvar koju zapravo ova naša muzika i predstavlja. Zadnji koncert te turneje je bio 9. dan turneje, bila je Zenica i toliko smo se svi unakazili od cuge i bilo je baš dobro i toplo i nekako je to sve skupa vodilo k tome. Međutim, nekako smo mi ostali zadnji sa tim nekim ljudima iz Zenice i više nismo znali gdje smo, šta smo, kako smo. I ostali smo, dakle, članovi debelog predsjednika su sve dali meni u one, kako ih vi zovete, pedertašne? I mi ih zovemo pedertašne. I sve smo naše putovnice i dokumente i sav novac koji smo dobili od te turneje koju je zapravo organizirala ta jedna nizozemska NGO, nevladina organizacija koja se zove Rock Crash ili tako nekako. I sve smo stavili u tu pedertašnu i zabava je toliko dobro išla da smo se toliko napili da zapravo nismo znali gdje nam je ta pedertašna ujutro kad smo se probudili u Zenici i shvatili smo da nam je ukradena. I šta ćemo onda? Trebali smo se vratiti iz Bosne, budući da je to bilo u Zenici, u Hrvatsku, nismo imali jednog dokumenta, bila je neka subota ili nešto, trebali smo se javiti u naše veleposlanstvo u Hrvatskoj kako bi dobili te neke papire, platili to, tada je bilo 100 maraka ili nešto po papiru, a nas je bilo 4 da bi prešli preko granice. Doduše, gitarista je imao svoju putovnicu kod njega, dakle nas je 3 u tom trenutku ostalo bez dokumenata. I šta ćemo raditi? A s nama je bio taj neki čovjek iz Amerike koji se zvao Henry. Harry je imao, on je bio umproforac u to doba u Bosni i imao je to svoje vozilo koje je ličilo na umprofor vozilo, međutim on odavno više nije bio ni iforovac, ni umproforac, ni ništa, nego je bio rock and roll lik koji je bio s nama i on nam je rekao, dečki, vi možete preći sa mnom granicu, svi će vas pustiti, nema nikakvih problema. Mi smo se uplašili da ćemo završiti u azilu sa izbjeglicama zajedno ovamo tamo, ali budući da smo bez love jer nam je sve bilo u toj torbici i sve nam je bilo ukradeno, jednostavno nismo imali drugog izbora nego prihvatiti njegov savjet i poći s njim u taj kombi i preći ilegalnu granicu, dakle bez ikakvog dokumenta ili ičega. I to smo i učinili, on nas je pokrio ceradom i na granici smo prolazili gledajući kroz ceradu i u strahu smo se smijali jer smo sve to okrenuli na neki humor i uistinu je bilo tako što nam je čovjek i rekao, prošli smo i jednu i drugu, dakle i bosansku i hrvatsku granicu bez ikakvih problema, niko nas nije ni gledalo, samo smo maknuli. Ta gitarista naš drugi koji je imao tu putovnicu sa sobom, on se pravi isto da je iforovac, da je umproforac, mako je kao bog dečki šta, znam šta ima. I ništa, onda smo došli u Slavonski Brod, tamo smo lagali policiju da smo izgubili putovnice i dokumente u Slavonskom Brodu. I na kraju je to završilo tako što su moju putovnicu našli 2 godine kasnije sa nekim tamnoputim, debelim likom i pitali, i onda sam ponovo imao nekih problema s tim, ali na kraju je sve skupa dobro završilo, ali u svakom slučaju jedna živopisna stvar sa jedne turneje koja je bila uistinu jako lijepa i ostala nam i u sjećanju. Dođi vamo da probaš. Jao! Vidi, ljubite tata, ljubite tata.